Selam ili pozdrav, dobrodošli u novu lekciju i novi video. Danas ćemo da radimo kako se to postavljaju pitanja u turskom jeziku za mjesto ili prostor. Radili smo upitne i pokadne znamenice, lične znamenice, pa ćemo zajedno nakon ove lekcije da odradimo primjere i da ponovimo, obnovimo gradivo. Kako postavljamo pitanje za mjesto ili prostor? Bura se ne resi, šta je ovdje? Bura se ne resi, šta je ovdje? Napisao sam tri pitanja. Bura se ne resi, šta je ovdje? Šura se ne resi, šta je tamo? Ora se ne resi, šta je tamo? Kad je baš daleko. Malo daleko, baš daleko. Ako možda primjećujete ovdje bu, šu, o. Ovdje, tamo, i ondje daleko baš kad je. Bura se ne resi, šta je ovdje? Bura se kütüphane. Ovdje je biblioteka. Šura se ne resi. Šta je tamo? Šura se park. Tamo je park. Ora se ne resi. Baš daleko. Šta je tamo? Ora se bahče. Tamo je bašća. Znači, pitanje postavljamo se ne resi, a odgovor se bura se, šura se, ora se i naravno riječ. Ovdje dodajemo imenicu posle toga. Bura se ne resi, znači odgovor ponovo uzimamo ovo ovdje i dodajemo samo riječ za mjesto ili prostor. Nadam se da su vam se svidjeli slikoviti primjeri iz prijedodnog videa, pa sam odlučio i ovom videu da pokažem slikovito primjere za pitanje za mjesto ili prostor. Pa krenimo sa prvom rečenicom. Na prvom slici vidimo kuću. Postavljamo pitanje. Bura se ne resi. Šta je ovdje? Šta je ovdje? Bura se er. Ovdje je kuća. Na drugoj slici vidimo sokak ili ulicu. Šura se ne resi, šta je tamo, malo daleko. Šta je tamo? Šura se, sokak, tamo je, sokak, ulica. I ora se ne resi, kad je baš daleko. Šta je tamo? Odgovor, na trećoj slici vidimo fakultet, ora se, fakulte. U četvrtom primjeru vidimo dnevni boravak. Na slici je dnevni boravak, pa postavljamo pitanje. Bura se ne resi, šta je ovdje? Odgovaramo, bura se, oturma oda se, oturma oda se, dnevni boravak. Ovdje je dnevni boravak, bura se, oturma oda se. Na petom primjeru vidimo garažu. Garaža se kaže garaž. Šura se ne resi, šta je tamo? Šta je tamo? Odgovor, šura se garaž, tamo je garaža, malo daleko. I na šestom primjeru vidimo kafe, kafić, kafeteriju, čehanu, kako već. Postavljamo pitanje, recimo da je daleko tamo, iz daleka pitamo. Ora se ne resi, šta je tamo? Ora se, kafe, tamo je, kafe ili kafić. Sada ćemo ovu lekciju dovesti do malo zanimljivijeg nivoa. Tačnije, prijedodnu lekciju prispodne zamjene ćemo uklopiti ovu lekciju, pa da vidimo kako zajedno izgleda. Na prvoj slici vidimo sobu. I na primjer, neko nas pita šta je ovdje, a mi želimo da kažemo ovdje je moja soba. Znači, prvi primjer, sedmi primjer, tačnije. Bura se ne resi, šta je ovdje? Bura se odam, ovdje je moja soba. Bura se odam. Oda, soba, odam, moja soba. Benim odam. Možemo samo odam napisati, možemo napisati bura se benim odam. Na drugom primjeru, ofis, radno mjesto. I možemo postaviti pitanje, šura se ne resi, šta je tamo? A odgovor možemo dati šura se iš jeremiz. Tamo je naše mjesto. Tamo je naše mjesto. Šura se iš jeremiz. Ili šura se ofis ofisimiz. Ofisimiz, naš ofis. Na sljedećem primjeru vidimo radnju. Pa možemo postaviti pitanje ora se ne resi. Šta je tamo baš u daljini? Odgovor ora se sizin dükkanınız. Tamo je vaša radnja. Tamo je vaša radnja. Dükkan. Sizin dükkanınız. Na desetom primjeru vidimo školu i na primjer postavljamo pitanje šta je ovdje? Šta je ovdje? Odgovaramo bura se okulun. Ovdje je tvoja škola. Okul škola, okulun, tvoja škola. Prisvojna zamjenica. 11. primjer vidimo baš čaršiju i pitamo šura se ne resi šta je tamo? Šta je tamo? Odgovor, šura se, baš čarša, tamo je baš čaršija. I 12. primjer, vidimo u daljini. Naprimjer, mi smo sad u Bosni i neko pokazuje sliku Istanbula i pita nas,
Pita nas Oras Neresi, Oras Istanbul. Mi odgovaramo Oras Istanbul. Šta je tamo? Tamo je Istanbul. Oras Turkije, Oras Istanbul. Ili ja odavde iz Bosne, Oras Neresi. Pita za neko mjesto, onaj, da državu ili grad. Oras Sarajevo, Oras Saraj Bosna, Oras Bosna Hercek i tako dalje i tako dalje.